Zašto je i pored pada cijena kuća u prigradskim naseljima u Prijedoru veća potražnja za stanovima, čija je cijena značajno viša? U prigradskim prijedorskim naseljima dvosobna kuća sa okućnicom može se kupiti i za 20.000 maraka, dok je za dvosoban stan u novogradnji potrebno izdvojiti i do 90.000. Nakon zaposlenja, rješavanje stambenog problema najvažnije je pitanje među mladima u Srpskoj. U današnje vrijeme mladi do stana najčešće dolaze pomoću stambenog kredita. Tako je svoje stambeno pitanje riješila i Prijedorčanka Ivana Kitonjić. Stambeni krediti su najgora moguća opcija danas, s obzirom na uslove podizanja, s obzirom na visoke kamate, s obzirom na primanja koja nisu baš dovoljno visoka. A u Prijedoru je u odnosu na stanove u blagom padu cijena kuća. Trenutno se u okolini Prijedora kuća s okućnicom može kupiti i za oko 20.000 maraka, dok je cijena kuća u gradu značajno viša. Desi se da okolina Prijedora da ima takvi ponuda, 20.000-30.000 maraka kuće sa okućnicom. Što se tiče grada, recimo, cijene se kreću od nekih 60.000-70.000 maraka pa do 150.000. A mnogo veća potražnja za stanovima potvrđuje da se ipak većina kupaca odlučuje živjeti u gradu. Prepreka nisu ni više cijene. Za dvosoban stan u novogradnji u Prijedoru potrebno je izdvojiti i do 90.000 maraka. Stambeni jedinice u Prijedoru se kreću stare gradnje, znači pričamo negdje od 900 do 1300 maraka po metru kvadratnom. Sad to sve zavisi naravno od lokacije prvo, spratnosti i uređenja te stambene jedinice. Nova gradnja se kreće negdje od 1400 do 1700 maraka po metru kvadratnom. Većina Prijedorčana smatra da cijene nekretnina nisu usklađene s primanjima. Posljednjih godina u Prijedoru je zaživjelo i iznajmljivanje stanova na dan, koje košta od 40 do 70 maraka, dok je za iznajmljivanje stanova na mjesečnom nivou potrebno izdvojiti od 200 do 350 maraka uz režije.